Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas spremam ukusan i elegantan kolač, zanosnu princes vanilu. Ova slastica dopast će se ljubiteljima kremastih kolača. Kremu sam napravila na bazi vanilije, a takav je i ukusan i lagan biskvit od bjelanjaka. U kolaču se nalaze i banane, a rezultat je vizualno prekrasan desert nježnog okusa od 3 sloja. Pogledajmo što nam je sve potrebno za ovaj recept. Kremu ću izraditi od mlijeka, žumanjaka, praška za puding od vanilije, šećera u prahu, vanilin šećera, slatkog vrhnja i maslaca, a u nju ću staviti i banane. Za kore trebamo bjelanjke, brašno, prašak za puding od vanilije, šećer i ulje. Za ukrašavanje ću koristiti bijelu čokoladu i borovnice. Prvo ćemo izraditi kremu. Ubacit ću vanilin šećer u prašak za puding i zatim ih promiješati. Dodat ću 20 žlica mlijeka i zatim razmutiti smjesu. Razmrvite grudice dok smjesa ne postane tekuća. Nakon toga dodajem žumanjke koje ću izmiješati u jednoličnu smjesu. Ostatak mlijeka stavljam kuhati. Kad zakipi treba ga maknuti s vatre te uz miješanje dodati razmučenu smjesu. Vraćam posudu na vatru te ću sve kuhati dok se krema potpuno ne zgusne oko 2 minute. Kuhanu kremu ostavljam da se ohladi na sobnu temperaturu. Dok se hladi, povremeno je promiješajte po vrhu da se ne stvori korica. Dok se krema hladi, napravit ćemo kore. Dodat ću bjelanjke u posudu i istući ih u čvrsti snijeg uz polagano dodavanje šećera. Šećer počnite dodavati nakon što su se bjelanjci počeli zgušnjavati, ali su još tekući. Dodala sam ga u 3 puta, te ću sve još malo ostaviti miješati. Zatim ću dodati ulje i kratko promiješati. Na kraju ću ubaciti puding u prahu od vanilije i brašno, te dobro ujednačiti smjesu. Izlit ću smjesu u veliki protvan od pećnice na koji sam stavila papir za pečenje. Protvan je dimenzija 40 x 30 cm. Navucite i oblikujte smjesu i lagano je zaravnajte da svuda bude podjednake debljine. Sve je spremno za pečenje. Peče se u prethodno zagrijanoj pećnici na 160 stupnjeva 20 minuta, sve dok kora lagano porumeni. Kora je pečena i stavljam je da se ohladi na sobnu temperaturu. Vraćamo se na izradu kreme. Prvo ću u posebnu posudu uliti vrhnje za šlag i od njega napraviti čvrsti šlag. Sada ću u posudi za miksanje izraditi maslac zajedno sa šećerom u prahu. Unutra ću sada malo po malo dodavati ohlađenu skuhanu kremu i umutiti je.
Nakon toga postupno ću dodati i šlag kako bi sve spojila u nježnu kremu. Krema je gotova i spremna za stavljanje u kolač. Ohlađeni biskvit narezat ću na 3 jednaka dijela. I pažljivo ga odvojiti od papira. Narezat ću i 2 banane na kolutove. I sad je vrijeme za slaganje kolača. Kremu sam razdijelila na 4 dijela i sad ću prvi dio staviti preko prve kore. Raširit ću je i nakon što sam je poravnala na vrh ću poslagati banane. Banane bogato posložite i lagano utisnite u kremu. Evo i zadnje. Na njih ću staviti novu koru i lagano je pritisnuti. Nakon toga slijedi novi sloj kreme, kao i banana. Stavljam zadnju koru, utisnut ću je i na vrh ide 3. sloj kreme. Sa završnim 4. slojem kreme premazat ću kolač sa svih strana i sve završno poravnati za što pravilniji oblik. Još mi preostaje narezati bijelu čokoladu za ukrašavanje i posipati je po vrhu kolača. Stavit ću i borovnice tako da bude po jedna na svakoj šniti. Možete koristiti i drugo šumsko voće poput malina ili kupina. Evo ga! Našu Princes vanilu stavljamo preko noći da se ohladi u frižideru i nakon toga uživanje može početi. Stvarno sam zadovoljna kako je kolač ispao. Sada ću provjeriti kakvog je okusa. Totalni je zakon. Okus vanilije provlači se cijelim kolačem, a osim zanosne kreme i biskvit je lagan i prozračan. Banane, kao i bijela čokolada i borovnice koje smo koristili za ukras, savršeno se slažu s osnovnim okusom. Ovo je kolač koji je zaista vrijedan svake preporuke. Ako vam se svidio ovaj recept, lajkajte ga, šerajte i besplatno se prijavite na naš kanal. Pisani recept potražite na web stranici receptura.com. Bye!